Mislim, slabiji sam. Stariji, nekad sam mogao trčati na Sljeme, ići biciklom na Biokovo, nakon cijele, pa ne baš cijele noći, ali pola, kao premijer. I onda pređeš 50-u i shvatiš da prvo treba biti razuman, postoje barijere, neke stvari više ne možeš i ne bi i trebao, a drugo, puno se sjedi, previše se pije, onda moraš vidjeti, hoćeš li potpuno izbaciti neke stvari. Dakle, nezdravo se živi naprosto i to je činjenica, a ja više ne želim živjeti to kad sam imao 45 godina.